Dobro večer, poštovani gledaoci. Vi pratite dnevnu informativnu emisiju Neon Info. U srijedu 13. januara u 15 sati zakazana je konstituirajuća sjednica Općinskog vijeća Kalesija u BKC-u Alija Izetbegović. Na sjednici je predviđen dnevni red. Informacija o dodjeli mandata vijećnicima Općinskog vijeća Kalesija, davanje i potpisivanje svečane izjave, donošenje odluke o izboru Komisije za izbor i imenovanje, usvajanje izvještaja Komisije za izbor i imenovanje, donošenje odluke o izboru predsjedavajućeg Općinskog vijeća i donošenje odluke o izboru zamjenika predsjedavajućeg. Ministri u vladi TK Edin Buševac i Elvir Rožnjaković danas su podnijeli ostavke na ministarske funkcije. Kako se navodi u obrazloženju njihovih zahtjeva, žele poštovati većinu u Skupštini TK od 18 poslanika kojoj je SBB sada naklonjen. Dobrih ljudi koji za života žele uraditi nešto dobro za svoju lokalnu zajednicu ima. Jedan od njih je i Husein Bećirbašić iz Jajića, koji je svojim potezom izazvao pozitivne reakcije mještana pomenutog kalesijskog naselja. U nastavku vam donosimo lijepu priču iz Jajića. Objava Fahrudina Hamzića na Facebook grupi Jajići nagnala nas je da se danas zaputimo u ovo kalesijsko naselje. Snijeg je u Jajićima već bio prekrio travu i ovoj mjesnoj zajednici dao posebnu ljepotu. Pred kućom nas je čekao naš domaćin, djed Husein Bećirbašić. Tek se vratio sa džume, pa pošao nahraniti svoje ovčice. Vidno raspoložen, dočekao nas je sa riječima dobrodošlice, a njegova priča nas oduševila i vratila vjeru u ljude. Naime, 77-godišnji djed je skupio novac za hadž jer je imao veliku želju posjetiti Meku i Medinu. O tome je često pričao i sa rahmetli suprugom. Nažalost, Husenove želje i planove promijenila je pandemija koronavirusa. S obzirom da nije mogao obaviti petu islamsku dužnost, a nije znao kada će se situacija sa pandemijom promijeniti nabolje i kako će ga zdravlje služiti narednih godina, odlučio se da novac uloži u uličnu rasvjetu u dužini od oko 400 metara u dijelu puta od Bostaništa do Krčevine. O tome je razgovarao i sa svojom djecom. Ja sam riješio, ne mogu tamo, mogu vam. I tako sam riješio i sam svojom moći od svoje penzije, imam penziju 350 maraka, zaradio je u Tuzli, i evo živim, hvala Allahu, i to sam riješio i to dajem, halal bilo dunjaluku i narodu. Sa Allahom sam sve išao. Allah me pomaže, Allah mi daje, ja poštujem Allaha i tako sam sa Allahom uradio. Eto, baš Allah vidi narod, ne moram ja dalje pričati. Osim ulične rasvjete, Husein još planira opremiti vodu na Krčevini, pored puta Jajić i Sapna. Hoću ja tu vodu da izvedem, eto, tamo ima raskrijeće, da dovedem, to ima još za Majevicu put, Međiđu, Majevicu, i tu da ima ta voda i česma, hajer da bude ako voda. Da se svako koristi? Svako, i tica, i mrav, i crvi mrav, što kao, eto, ne trebam šta pričati, a namo svi, kogod hoće vode, nema ovdala vode, niđe do Međiđe. I rećemo dok ne dođu Jajiće. Imam ja vodu, svako prsve u kuću ima vodu. Ali ja to hoću da uradim od svog srca. I od svoga, ne. Sa druge strane, ni po feniga. To djed hoće da uradi, alhamdulillah. Za sada djed Husein kaže da ga zdravlje, hvala Bogu, dobro služi. Često šeta po obližnjoj šumi. Čuva ovce koje mu dođu i kao neka vrsta zabave. Sa njima kaže, vrijeme brzo prođe. Ovome ćemo dodati i činjenicu da su Jajići jako zanimljivi rekreativcima. Često ljubitelji biciklizma se zapute u Jajiće, pa će im i rasvjeta i hajr voda, koju djed Husein planira uraditi, olakšati njihove izlete i učiniti ih ljepšim.
Počasni naziv primarius koji se dodjeljuje kao priznanje za dugogodišnji uspješan rad i posebne rezultate postignute na zaštiti zdravlja stanovništva i razvoju zdravstva, odlukom Ministarstva zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine dodijeljen je za 9 ljekara Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Tim povodom za ljekare organizovan je prijem u menadžmentu Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Susret je bio prilika i da se porazgovara o radu, problemima, ali i uspjesima na pojedinim klinikama. Ministarstvo financija Federacije Bosne i Hercegovine osiguralo je sredstva za isplatu invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih branitelja te nositelje ratnih priznanja za decembar 2020. godine. Nalozi za isplatu invalidnina ovim kategorijama su upućeni bankama, saopćeno iz Ministarstva financija Federacije Bosne i Hercegovine. Prema podacima Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, iz Bosne i Hercegovine je u tri kvartala 2020. godine izvezeno žitarica u vrijednosti od oko 7,8 miliona konvertibilnih maraka, dok je uvoz iznosio nešto više od 172 miliona KM. U analizi se ističe da izvoz žitarica u 9 mjeseci prošli u odnosu na isti period 2019. godine povećan za 97,2%, ali je i uvoz porastao za 9,3%. Rast izvoza najviše su vrijednosno zabilježile pšenica i suražica, što se pripisuje izvozu u Tursku i Hrvatsku. Ukupne vrijednosti od skoro 5,3 miliona KM, ali je i uvoz pšenice i suražica povećan za 8,8% i iznosio je više od 101 miliona KM. Ramis Salkić, potpredsjednik BH entiteta RS, danas je u Sjenini kod Doboja posjetio roditelje i učenike osnovne škole Petar Kočić povodom kažnjavanja učenika koji su odsustvovali sa nastave 25. novembra zbog obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Disciplinska mjera razrednika odjeljenja izrečena je za nekoliko učenika, a odluku je potpisala direktorica škole Mevlida Derviš-Efendić. Salkić je tokom posjeti izrazio podršku učenicima i njihovim roditeljima, te pozvao direktoricu škole da iz moralnih razloga podnese ostavku. U Beču je danas počeo drugi krug masovnog testiranja na koronavirus. Građani će moći da se testiraju na COVID-19 putem brzih antigenskih testova na tri lokacije u gradu sve do 17. januara 2021. godine. Do 7. januara prijavilo se 41.000 Bečlija, a lokacije na kojima će se vršiti besplatno testiranje moći će da prime 918.000 građana. Ukupno 117 linija za besplatno testiranje će biti otvoreno od 8 do 23 sata. Ukoliko je antigenski test pozitivan, odmah se može provesti PCR testiranje. Sutra u Bosni i Hercegovini oblačno vrijeme, nove padavine od večernjih sati i tokom noći na nedjelju. U većem dijelu zemlje će padati snijeg, na jugu kiša. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između -4 i 0 stepeni, na jugu zemlje do 5 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između -1 i 4, na jugu zemlje od 5 do 9 stepeni. Dragi gledaoci, hvala vam na pažnji. Ostanite svakako uz program Neon televizije jer u nastavku slijedi dječja emisija Pričam vam priču. Doviđenja.